78. poglavlje, razočaranje u Waterloo. Prvi put je Jean Norman čuo propovjedanje Williama Branhama u Minneapolisu u Minnesoti u srpnju 1950. Naravno da su ga pronicanje i čuda impresionirali, ali u početku je sumnjao da služba Williama Branhama ima dublju svrhu. Jean je uzeo godišnji odmor na poslu kako bi on i njegova supruga Mary mogli prisustvovati sljedećoj Branhamove kampanje u Clevelandu u Ohaju. Kad su sastanci u Clevelandu završili u kolovozu, Jean se odvezao doma u Minnesotu i naručio časopis Glas iscjeljenja, koji je tiskao raspored sastanaka Williama Branhama i izvještavao o rezultatima njegovih kampanja. Jean je također naručio propovjedi Williama Branhama snimljene na kazete iz ureda Branhamovih kampanja u Jeffersonville u Indijani. Jean Norman se 1953. preselio s obitelji u Parsburg u Iowa. Nastavio je primati snimljene propovjedi Williama Branhama od Freda Sotmana, koji je tada rukovao distribucijom tih kazeta. Jean Norman i Fred Sotman su se kroz pisma sprijateljili. Fred Sotman je bio porijeklom iz Saskatchewana u Kanadi. 1956. Sotman je organizirao Branhamovu kampanju u Prince Albertu u Saskatchewanu. Jean Norman je prisustvovao tim sastancima. Nakon završetka kampanje, Fred Sotman je poveo Williama Branhama na trodnevni ribički izlet te je pozvao Jeana Normana da im se pridruži. Usred zimzelenih šuma i zaleđenih jezera Saskatchewana, Bill i Jean su se zbližili. Konačno su se Normani uvjerili da je William Branham Boži prorok. 1957. Jean Norman odlučio je sponzorirati Branhamovu kampanju u Waterloo u Iowa, obližnjem gradu s preko 100.000 stanovnika. Pozvao je Lee Vaila, koji je trenutno radio kao rukovoditelj Branhamovih kampanja. Lee Vail je razgovarao s Billom i onda nazvao Jeana Normana s detaljima kad je Bill slobodan, od subote 25. siječnja do nedjelje 2. veljače 1958. Odmah je Norman kontaktirao sve kršćanske propovjednike u Waterloo kako bi organizirao podršku za ovu kampanju. Onda je iznajmio veliki auditorij kojeg su zvali Hipodrom i počeo oglašavati. Tijekom posljednjeg tjedna u siječnju 1958. diljem Iowa zapuhala je snježna oluja zbog čega su sve ceste bile opasno kliske. Prve dvije noći kampanje Billy je krivio oluju zbog razočaravajućeg odaziva jer hipodrom nije bio niti napola ispunjen. Onda je jedne noći na putu za sastanke prošao pokraj srednje škole gdje se održavala košarkaška utakmica. Sudeći prema broju parkiranih automobila, činilo se da je školska dvorana ispunjena do posljednjeg mjesta. Tad je shvatio da hladno vrijeme i skliske ceste ne zadržavaju ljude da ne prisustuju njegovim sastancima. Nešto se promijenilo u odnosu kršćana. Čak među nekoliko tisuća ljudi koji su prisustvovali kampanji, njihov odnos činio se hladan poput leda na pločniku. Ni obilje čuda nije moglo ugrijati njihove duhove. Na kraju službe u srijedu navečer, Bill nije pozvao red za molitvu. Umjesto toga učinio je nešto što nikad prije nije učinio. Zamolio je ljude da pognu glave i ponavljaju za njim. Svemogući Bože, stvoritelju neba i zemlje, autoru vječnog života, darivatelju svih dobrih darova, smiluj mi se, oprosti moju nevjeru. Ja vjerujem evanđelje, vjerujem da ti sada vršiš svoju riječ u mom tijelu. Otvori kanale, ja izbacujem svoju nevjeru, primam tvoga duha, vjerujem da si ti u meni sada, vjerujem da će moja bolest nestati. Prihvaćam te sada za svog iscijelitelja. Kad je auditorij završio sa zajedničkim ispovjedanjem, Bill ih je zamolio da drže pognute glave dok se on bude molio za njih. Rekao je, molit ću se svim svojim srcem da vam Duh Sveti posvjedoči da je djelo završeno. Molio se, Bože, moj oče, dolazim u Isusovom imenu moliti za ove ljude koji su sada nedvosmisleno i iskreno ispovjedili svoje grijehe. Blagoslovljeni Bože, neka bi ovo bila noć koju oni nikad neće zaboraviti. Neka Duh Sveti dođe u svako srce upravo sada i izbaci svaku bolest iz njihovih tijela. Dok je još uvijek imao pognutu glavu i zatvorene oči, rekao je, sad pozivam đavola na debatu. Sotono, svjestan si da si poražen. Nemaš legalnih prava. Isus Krist, moj gospod, oduzeo ti je vlast kad je umro na Golgoti da bi uklonio grijehe i bolesti. Sotono, ti si samo blefer i mi te nazivamo bleferom. Nakon što je naš gospod prokleo smoku da je usahla, ohrabrio je svoje učenike da vjeruju Bogu. Rekao je ako neki vjernik kaže planini da se pomakne i ne posumnja u svom srcu da će se to dogoditi, da će mu biti što god kaže. Isto to obećanje je za nas danas. Sotono, ti znaš citate iz pisma na tu temu.
Ja sam upravo učio ove ljude da je Bog u njima. Stoga, ako je Bog u njima i oni kažu bolesti napusti me i ne posumnjaju u svojim srcima, upravo tada svaka bolest mora se maknuti jer je Krist tako rekao. Jer ne govore oni, već govori Otac koji živi u njima. Ovo kažem kao Boži sluga po poruci od anđela koji me je pomazao i dokazao ovim ljudima da je Isus ovdje i da je poruka ispravna. Sotono, zaklinjem te da napustiš svaku bolesnu osobu ovdje i odeš van u tamu u ime Gospoda Isusa Krista. Čudna buka pratila je ovu molitvu. Zvučalo je kao da je orguljaš pomiješao 10 nespojivih akorda odjednom, ali nije bilo orgulja u hipodromu. Odjednom je vihor propuhao kroz gradu s jednog kraja na drugi. Zvučalo je kao da pijavica udara o zakrivljeni metal. Ali hipodrom je bio izgrađen od betonskih blokova i drva. Pošto vrata nisu bila otvorena, vjetar je morao početi unutar zidova. Bill je osjetio kako puše na pozornici i propuhuje tkaninu njegovog dijela dok prolazi. Prije nego je dva puta udahnuo, prestao je. Mnoštvo kao da nije uspjelo shvatiti što se dogodilo. Bill je objasnio da je Duh Sveti prošao kroz gradu kao vjetar potvrđujući svoju riječ. Nešto slično dogodilo se kad je Peter propovjedao na dan pedesetnice. Kad je Bill pitao koliko je ljudi u auditoriju čulo ili osjetilo vjetar, oko 500 ljudi podiglo je ruke, uključujući Gina Normana i Lea Vela. Ipak, čak i ovaj nadprirodni fenomen nije mnogo podigao razinu vjere na sastancima koji su uslijedili. U subotu ujutro Gene Norman je organizirao doručak s propovjednicima kako bi bili lokalni pastori mogli se družiti i bolje upoznati. Kad su svi prestali s objedovanjem, Bill je ustao dati kratku poruku. Uzeo je tekst iz Pavlovog svjedočanstva kralju Agripi. Kad li u podne na putu ugledah o kralju svjetlo s neba, sjajniju od sunca, koja objasja mene i moje suputnike. I kad svi popada smo na zemlju, začu glas kako mi govori na hebrejskom jeziku. Saule, Saule, zašto me progoniš? Teško ti se protiv ostana opirati. A ja upitah, tko si ti, gospodine? On odgovori, ja sam Isus koga ti progoniš. Nego ustani i stani na noge jer ti se ukaza da te učinim poslužiteljem i svjedokom onoga što si vidio i što ću ti pokazati. Izbavit ću te od židovskog naroda i od pogana kojima te šaljem. Otvoriti oči njihove da se obrate od tame k svjetlosti, od vlasti Sotonine k Bogu, da prime oproštenje grijeha i baštinu među onima koji su posvećeni vjerom u mene. Zato kralju Agripa ne bijah neposlušan nebeskom viđenju. Iskoristivši ovu priču za primjer, Bill je podijelio vlastito svjedočanstvo o krštavanju ljudi na rijeci Ohio 1933. kad se to nadprirodno svjetlo pojavilo i glas rekao, kao što je Ivan Krstitelj bio poslan da prethodi prvom dolasku Isusa Krista, tako ćeš ti prethoditi njegovom drugom dolasku. Onda je ispričao o noći 1946. kad mu se pojavio anđeo i rekao mu da je određen odnijeti dar iscjeljenja narodima svijeta. Poput Pavla iz davnina, Bill je izjavio, ne bijah neposlušan nebeskom viđenju. Dok je Bill još govorio, propovjednik je odgurnuo stolicu od stola, zgrabio svoj kaput i izišao. Još jedan čovjek učinio je isto. Onda treći, pa četvrti i peti, dok desetero pastora nije obuklo kapute i izišlo van na hladnoću. Gene Norman je drhtao od srama. Još mu je bilo neugodnije dok je vozio Billa nazad u motel. Njegov gost se vozio u turobnoj tišini. Gene je rekao, brate Branhame, želim se ispričati zbog nepristojnosti tih desetero ljudi. Bill se okrenuo i rekao, brate Gene, voliš li me? Iznenađen pitanjem, Gene je odgovorio, želiš li da dokažem, brate Branhame? Brate Gene, da sam na tvom mjestu otišao bih odavde i preselio se na zapad. Ovo mjesto je pod osudom. Bill je imao još jedan sastanak u Waterloo u Iowa. U nedjelju 2. veljače 1958. govorio je svom slušateljstvu o nadprirodnom vjetru koji je propuhao kroz hipodrom u srijedu navečer. Iako mu je Bog došao u obliku pijavice puno puta u životu, samo je jednom čuo hukanje nadprirodnog vjetra kao prošle srijede navečer. Onda im je Bill ispričao o svom ribičkom izletu s Banksom i Lylom Woodom, kad se Duh Boži isjurio s planina poput moćnog vjetra i inspirirao ga da progovori da se život vrati u malu mrtvu ribu. Rekao je mnoštvu, vjerujem da nastupa sljedeća faza u mojoj službi, što će biti mnogo više od ovog sada. Sjeća li se netko ovdje početka moje službe kad sam stavljao ruke na ljude i mogao osjetiti vibracije bolesti uzrokovanih mikroorganizmima? Gospod je još tada obećao, ako budem iskren, da ću znati nekako tajne njihovih srca. Danas svi mogu vidjeti da se to dogodilo.
Sad vam kažem da dolazi još nešto što će biti veće. Onda je pročitao Luku 17:26-30. I kao što bijaše u dane Noine, tako će biti i u dane Sina čovječeg. Jeli su, pili, ženili se i udavali sve do dana kad Noa uđe u koravlju i dođe potop i sve uništi. Slično kao što bijaše u dane Lotove, jeli su, pili, kupovali, prodavali, sadili, gradili, ali onog dana kad je Lot izišao iz Sodome, zapljušti oganj i sumpor s neba i sve uništi. Isto će tako biti u dan kad se Sin čovječi objavi. Iz ovih stihova izvukao je tri važne lekcije. Prva, Lot je izišao iz Sodome, druga, Noa je ušao u korablju. Ova dva čovjeka predstavljaju potrebu ljudi danas koji moraju izići iz svjetskih sustava i ući u sigurnost Krista. Za treću lekciju Bill se vratio u dane Lota i istaknuo da je upravo prije nego je Sodoma spaljena, Abraham, koji je bio stric Lotu, imao neobičnog posjetitelja. Bill je rekao, došao je čovjek, to je bio anđeo, nitko drugi već svemogući Bog objavljen u ljudskom obličju. Abraham ga je nazvao gospodin, Elohim. On je bio svemogući Jahve odjeven u ljudsku odjeću. Ovaj čovjek je sjedio leđima okrenut prema šatoru i rekao Abrahamu, posjetit ću te dogodine i Sara će imati sina. Sara je imala 90 godina. Kad je čula što je rekao ovaj čovjek, nasmijala se, ne glasno, već u svom srcu. Anđeo, leđima okrenut prema šatoru, rekao je Abrahamu, zašto se Sara smijala? Koja je to vrsta mentalne telepatije bila? Zar vas ljudi u Waterloo nije sram? Isti anđeo milosti dolazi u ovu zgradu svake noći i čini istu stvar. To se događa ponovno prije nego vatra i uništenje spale ovu zemlju. Kao što bijaše u dane Lotove, isto će tako biti u dan kad se Sin čovječi objavi. U Lotovim danima anđeo je došao k Abrahamu s porukom, a taj anđeo je mogao proniknuti što se zbivalo u Sarinom srcu, čak i kad je stajala iza njega u šatoru. Zar vi ljudi ne vidite prirodu duha? To nije bio nitko drugi nego duh Krista. Kasnije, kad je bio na zemlji u obličju gospoda Isusa, on je prikazao isti znak kako bi dokazao tko je. Isti taj je ovdje danas prikazuje isti znak prije nego vatre i uništenje zahvate svijet. Tad je prvi put snimljeno da je Bill koristio Luku 17:30 za tekst. To će biti važnija tema u posljednjim godinama njegovog života. Sljedećeg jutra Bill i Billy Paul spakirali su svoju odjeću u Billov terenac i uputili se natrag u Jeffersonville. Olujno nevreme je prošlo i temperatura se neznatno podigla. Državne ralice u Iowi očistile su i posule auto putove solju. Billy Paul je vozio da bi njegov otac iscrpljen od kampanje mogao spavati. Iako umoran, Bill nije mogao zaspati. Tiho je sjedio i promatrao kako prolaze kilometar za kilometrom snijegom prekrivenih polja. U ovom trenutku osjećao je nevidljivu prisutnost anđela pokraj sebe. To mu je ukočilo kralježnicu i ruke. Odjednom je njegov terenac iščeznuo. Bill se našao kako sjedi iza upravljača svog automobila. Skretao je na puteljak ispred svoje kuće. Morao se zaustaviti na ulici jer je hrpa velikog kamenja blokirala puteljak. Drveni geometarski kolac stršio je iz zemlje uz rub njegove parcele paralelno s ulicom. Bageri i rovokopači tutnjili su niz Eving Lane. S obje strane ceste posjećena su i počupana stabla. Mladić je vozio buldožer kroz Billovo dvorište. Pritiskanjem kočnica postizao je da je jedna gusjenica vrti dok je druga stajala, čime je okretao stroj naprijed i nazad te rušio Billovo dvorište daleko od crte koju je označavao geometarski kolac. Kad je Bill izašao iz svog automobila, primijetio je drveni kolac zabijen čekićem u zemlju kraj njegove noge. Vrh ovog kolca bio je ofarban u narančasto. Bill je dao znak vozaču buldožera da iziđe razgovarati s njim. Mladić je iskočio iz stroja i prišao u puteljku. Bill je pitao, što radiš? Nemoj toliko ulaziti, rušiš mi dvorište. Mladić ga je odgurnuo i podsmijehnuo se. Tako je s vama propovjednicima, uvijek govorite ljudima što da rade. Agresivnost ovog čovjeka iznenadila je Billa. Samo sam te pitao zašto to radiš, ulaziš duboko u moje dvorište. Mladić ga je ponovno gurnuo. Onda je pokušao ošamariti Billa. Billovi stari boksački refleksi su se probudili i toliko je brzo izmaknuo glavu da ga je čovjek promašio. Bez razmišljanja Bill je udario mladića toliko jako da ga je srušio na pod. Kad je čovjek ustao, Bill ga je ponovno srušio. Čovjek je ustao po drugi put, ali ga je Bill po treći put srušio udarce. Sad se anđeo gospodnji pojavio iza njega i njemu s desne strane.
Nemoj to raditi, rekao je Anđeo. Ti si propovjednik. Bill se posramio. Nije udario nikoga od vremena kad je bio profesionalni boksač prije nego je postao kršćanin. Podigaš i mladića s poda, otresao mu je prašinu i rekao: Nisam ljut na tebe, samo želim da znaš da ne možeš tako razgovarati sa mnom. Anđeo je rekao: Zaobiđi to. Kako? Pitao je Bill. Kad vidiš taj kolac zabijen u prednjem dijelu svog dvorišta pokraj vrata, onda idi zapadno. Okrenuši se prema zapadu, Bill je vidio konje zavezane za natkrivenu kočiju, onu kako su američki pioniri nazivali prerijskom kočijom. Njegova supruga je sjedila na prednjem sjedalu sa ženskim šeširom pionirskog stila na glavi. Njihova djeca su sjedila od iza i gledala ispod natkrova kočije. Bill se popeo i sjeo pokraj svoje supruge. Uzevši uzda, rekao je: Meda, izdržao sam koliko sam mogao. Onda je zaokrenuo konje prema zapadu i udario uzdima. Kad je to napravio, konji su iščezli i natkrivena kočija pretvorila se u automobil. Njegov Ford Caravan. Odjednom je opet bio u svom terencu, sjedio na suvozačevom mjestu, gledao kroz prozor, promatrao kako prolaze snijegom prekrivena polja Ajove. Prvom prilikom zapisao je ovu viziju u svoju bilježnicu s vizijama. Pokazat će se kao značajna. Gene Norman je ozbiljno shvatio Billovu sugestiju da se preseli zapadno. Tijekom narednih 6 mjeseci prodao je svoj dom i posao te se preselio s obitelji u Tucson u Arizoni. Kasnije će njegovo preseljenje odigrati ulogu kod samog preseljenja Williama Branhama na zapad.